Subotni blagoslov svima. Nakon ovog uvoda u ovu temu, jer ovo je bio uvod, pravo je da se pomolimo Bogu. Pognemo glave i molimo se. Dobri Gospode Isuse, milosti budi nama grešnjima, jer mi smo slabi ljudi koji proučavajući živote drugih ne vidimo sebe. Zaboravimo da je Tvoja riječ napisana za nas i da mi, također svako od nas osobno, pišemo svoje poglavlje koje će ili biti u knjizi za spomen ili će biti izbrisano i naše ime. I zato te molimo, nek se to ne desi da budemo brisani, nego da budemo upisani. I sad nam pomozi da razumijemo poruku koja je jako teška. Amen. Dakle, mi živimo u vrijeme ispunjenja onoga što su proroci proricali. I mi smo dio Božjeg naroda koji, naglašeno je, je ostatak. A neki u adventizmu spominju ostatak ostatka. I oni su pozvani da spase ostatak od pogrešaka. A zaborave da su i oni dio tog Božjeg naroda. I zato je jako važno da mi prestanemo gledati ljude oko sebe i vladare koji vladaju svijetom i ljekare koji nude različite lijekove, različite mogućnosti spasenja, i da otvorimo naše Biblije i duh proroštva i da se tim bavimo i da otkrijemo ono što je presudno važno za nas. Postavit ću vam nekoliko interesantnih pitanja. Pretpostavimo da ste varalica i da ste odlučili odglumiti drugi Kristov dolazak. Što biste radili? Isusov lažni povratak treba prikazati kao pravi. Šta biste učinili? I vi i ja znamo da danas nije teško steći pristalice. Ako imate dobar biznis, ako imate hrpu sredstava za život i to ponudite ljudima oko sebe, oni će za vama ići, jer bez sredstava su gotovo većina ljudi danas. A mali broj ljudi vodi ovaj svijet i oni imaju sva sredstva. I vi i ja znamo da danas nije teško steći pristalice. Neki su u stanju za čas to ostvariti. Želim vas podsjetiti da jedan adventista u Johnstownu prestao je biti adventista i odlučio je on biti Krist. I osvojio je preko 1400 ljudi koji su prihvatili njegov program. Zatvorili su se u jedno malo, lijepo, interesantno mjesto gdje su imali i bogomolju i sve što je bilo potrebno za život Isusa Krista sa njegovim podanicima. Ako ste to čitali o Korešu, onda ste shvatili da biti adventista, a ne biti dijete Božje, nije isto. Postavit ću sljedeće pitanje. Šta biste trebali učiniti kako biste prevarili onoga tko poznaje dobro ovu dragu svetu knjigu? O tome ćemo sad raspravljati. Naravno, prvo bi vam trebalo netko tko će pristati da odglumi, dakle, lažnog Krista. A ko već to radi, koliko već? Preko 6000 godina. Sotona, on to radi. I u svakoj generaciji svijeta u kome, evo i mi sad na kraju živimo, kao sedma, posljednja generacija, on je to činio na suptilan način, na poseban način. Milenijumima priprema on tu glavnu rolu, glavnu ulogu koju želi odigrati kao što je nikad do sad nije odigrao. Bi li Sotona mogao dovoljno dobro prerušiti sebe? Bi li mogao bar malo sličiti na Krista? Bi li mogao govoriti kao Krist kako bi prevario čak i kršćane koji čitaju Bibliju? Koreš je potvrdio. Bi. Zašto?
Jer ljudi su željni ići za slavom. Željni su imati sve. Apostol Pavao kaže, sam Sotona pretvara se u koga? U anđela svjetlosti. 11. glava, 14. stih 2. Korinćanima. Ako vam je potrebno čudo, pa sjetite se do danas koliko je različitih čudaka bilo koji su pokušali prevariti svijet svoga vremena. Pa mnoštvo takvih je bilo. Nostradamus, jedan od njih, prorekao je mnogo štošta, nešto se od toga zbilo i eto, ljudi su krenuli za njim. Neću zaboraviti dan kad mi je brat Poljak rekao, premješten si u crkvu Zagreb 2, brat Marin vodi tu crkvu, razgovaraj s njim, a onda je brat Marin odlazio pa je došao brat Kukolja. I dobio sam jednu prijateljicu, divna žena, katolkinja, toliko poznaje pismo i sve, ali je ljuta na katoličku crkvu jer u crkvi se tada nije dozvolilo da se Biblija slobodno čita i tako dalje. I mnogo što šta joj se nije svidjelo, ona je zato došla u našu crkvu. Ja sam je spremao, izgleda nisam je dobro spremio, posle par godina, već smo mi bili u Slavonskom Brodu, dolazim u Zagreb i ona mi prilazi i kaže, brat Ivane, jesam ja tebi govorila, evo i katolička crkva je prihvatila sve to i mi sad smo u neprilici. Zašto, sestru? Pa zato što i oni sad već govore istinu. I neko vrijeme poslije toga čujem, otišla je u katoličku crkvu. Jer i oni govore nešto iz Biblije. Od tada katolička crkva je toliko preuzela ulogu adventističke crkve da na njihovim propovjedaonicama mijenjaju se čitači Biblije i oni predstavljaju nešto što je ključno važno. Biblija je slobodna knjiga. Možete ju čitati. Ali čekajte malo. Do sad je to bilo lako kad smo sad razmišljali o tome da li se varalica može kopirati. Sotona i njegovi demoni vjekovima, dakle, već vladaju svijetom. Međutim, pitanje je što biste trebali vi učiniti? Što bi trebao ja učiniti ako hoću biti varalica? Što bi Sotona trebao učiniti kako bi točno oponašao biblijski opis drugog Kristovog dolaska? E sad tu dolazimo do Biblije koja daje odgovore na ova pitanja i prođimo ovim odgovorom. Priđimo im. Sotona ima veliku nadprirodnu moć. On se može prerušiti, on može oponašati, on može čuda činiti i čini. Opet jedan primjer. Naša dobra rođaka je velika katolkinja. Mi smo bili u Parizu kad su oni išli u ono veliko katoličko učilište i gdje se pojavljuje Marija Majka Božja, to je bilo u Lurdu, i odlaze oni tamo, a mi odlazimo u crkvu. I ona kaže, mi ćemo bolje stvari doživjeti i tako dalje. I kad su se vratili, stvarno čudo se desilo. Od te žene koja je išla, njen je, jel sin ili nećak, unuk, dakle, je ozdravio. I oni su tamo gledali kako ljudi bolesni dolaze, a zdravi odlaze. Sad, da li je to stvarno istina ili nije, nećemo ulaziti u to. Ali činjenica je da Sotona je u stanju sve to prikazati kao ispravno. On to čini stalno, dakle, ali njegova je moć ograničena, a to zaboravljaju ljudi koji ga slijede. Čak i Sotona želio je uspješno oponašati Kristov dolazak i on će nastaviti s tim. Ugledat će sina čovječega da ide na oblacima kako? Sa silom i slavom velikom. Prije nekoliko godina na nebeskom svodu 500 metara mjerili su je velik bio lik Isusa Krista se pojavio. I onda su papu zvali da da odgovor šta se to dešava. To je bilo, dakle, tamo od Italije prema Alžiru na tom predjelu. I on je rekao, čuda se dešavaju, nije mogao dati odgovor,
ali to je nestalo nakon nekog vremena, jer su današnji ljudi u stanju to prikazati vrlo zorno. Ali, ugledat će Sina čovječeg da ide na oblacima nebeskim sa silom i slavom velikom, to neće moći. Matej 24.30. Sad već nije tako teško kretati se dalje. Varalica mora pridobiti na suradnju sve nebeske anđele, svakog od njih, jer svi oni će sići na zemlju sa Kristom. To tako stoji, no tako. Matej 25.31 kaže, kad Sin čovječi dođe u pratnji svetih anđela. Smatrate li da će vjerni nebeski anđeli ikada pristati da sa varalicom budu zajedno? Ne, Biblija kaže da to nikad neće biti. Što idemo dalje, postaje sve teže. Čitamo i ovo. Dakle, da prevarimo nekoga ko čita Bibliju. Evo ide na oblacima, ugledat će ga svako oko i oni koji ga probodoše i zaplakaće za njim sva koljena zemaljska. Otkrivenje, dakle, 1.7. Ovo su nepremostivi problemi za svakog varalicu. Jer mi idemo po Bibliji, a on ide van Biblije, a koristi samo biblijske termine i neke događaje i pokušava imitirati. Dakle, svi će gledati. Nikome nećemo morati reći što se događa, niti ćemo otvarati televizore da vidimo šta je sada ili radio, da vidimo novosti i tako dalje. Ne, ugledat će ga svako oko, svi. E sad, svakako da je za razmišljati kako će to Bog sprovesti. Ali, ako je Bogu sve moguće, šta je rekao apostol Pavle? Sve je moguće i onima koji vjeruju u ime njegovo. Dakle, moramo to razumjeti. Kako će Bog učiniti mogućim da svi ljudi na zemlji u istom trenutku sve oči će ga vidjeti? Pa i oni koji ga provodaju. Postoji još nešto u stihu koji smo upravo prošli. Tamo stoji da će i oni koji su razapeli Krista vidjeti njegov slavni dolazak. To znači da će iz grobova morati ustati oni koji su, dakle, činili zlo našem spasitelju. I to će im biti najteže. Duh proroštva, dakle, veliki sukob ili kosmički konflikt, dvije knjige koje sam ovih dana čitao kao nikad prije, a preporučam vama, počnite ih čitati osim Biblije. Stalno, neprekidno, jer sad se sve to ispunjava. Nemamo se šta više bojati. Dakle, varalica bi, ako želi uspješno oponašati drugi Kristov dolazak, morao računati na suradnju cijele prirode oko nas. Jer pogledajte sad ovaj tekst, Otkrivenje 16.17-21. Iziđe glas veliki iz crkve nebeske od prijestola govoreći, svrši se, i biješe sjevanje munja, gromovi, glasovi, i bi veliko tresenje zemlje, kako nikad ne bi od kako su ljudi na zemlji. Toliko tresenje. Sad je tresenje u Petrinji i okolini i Siska i ostalim mjestima, i da znate, po cijelom, dakle, tom teritoriju, i Italija je u opasnosti, Austrija u opasnosti i druge zemlje, dakle, sve je to biblijski prorečeno. Ali sad dalje kaže, tako veliko i gromovi, neznabožački padoše, gradovi, i svi otoci pobjegoše, i gore se ne nađoše, i grad veliki kao glava, do sad su padali kao jabuke, je li tako, veliki i ledeni, ali kao glava, takav će grad padati s neba na ljude. To varalica ne može napraviti. Bi li jedan varalica imao moć da učini sve to? Ali, to nije sve. Evo Pavlovog opisa, zato je važno Bibliju čitati i znati dobro gdje se što nalazi. I moj veliki grijeh, znate da katolici imaju jednu molitvu koja je to svake nedelje kad je misa govore, a moj je što nisam pamtio stihove, sad mi je krivo. A moj brat, ili Milenin tata, ili stric Marko,
Cijela poglavlja znaju. Znaju točno gdje se koji stih nalazi. Kako je važno i vrijedno poznavati svoju Bibliju. Moju, tvoju Bibliju. Isusovu svetu riječ. I kaže ovako. Dakle, jer će sam Gospod sa zapovješću i glasom arhanđelovim i s trubom Božjom sići s neba i mrtvi u Kristu uskrsnut će najprije. A onda, potom mi živi koji smo ostali zajedno sa njim, bit ćemo uzeti na oblake u susret Gospodinu na nebo i tako ćemo svakda sa Gospodinom biti. Prva Solunjinima 4, 16, 17. Jedan dragi pastor zaspao je. Lazar Ninko, znate ga, mnogi od vas. Zaspao je, ali on će ustati. Kada? Uskoro, kad Isus bude ponovo došao. Hoće li neki varalica ikada biti u stanju otvoriti grobove širom cijele zemlje i vratiti u život sve one koji su umrli sa vjerom u Gospoda Isusa Krista? Nikada. A jeste li primijetili da Isusove noge kad se bude spuštao u oblaku anđela sa hiljadama hiljada svetih anđela sa neba, neće sići na zemlju, neće dotaknuti zemlju. Zašto? Jer je ona opoganjena grijehom. Ona prvo mora doživjeti promjenu. O tome drugom prilikom. Ali sad idemo dalje. On neće stupiti nogom na zemlju jer ne želi dotaknuti ono zbog čega je toliko vijekova ili hiljada godina Sotona uspijevao varati ljude. Sjetite se ovoga kad u vijestima čujete da se Krist vratio na zemlju, a bit će takvih slučajeva. Bili smo u Slavonskom Brodu kad se javio u tu negdje između Niša i Beograda jedan prorok, i on je rekao da je Krist, i snimali su ga, i bilo je to interesantno, ako se sjećate. Pa svaki čas se neki takav javlja, jer jako mu je važno da bude slavan i da bude on prozvan najvećim učiteljem. Sjetite se ovoga, kad čujete da se neko javlja i silazi sa neba, dakle sa tom specijalnom letjelicom kojom se danas i leti, dakle, i pokušava osvojiti svemir. I zato je predivno što naša crkva dala naziv veliki sukob ili kosmički sukob, jer kosmički varalica dolazi da ispuni ono što je obećavao hiljadama godina. I mi smo sad uvidjeli kako je jako bitno da znamo kakav će biti Isusov dolazak. To naše jedino jamstvo da nećemo biti prevareni je sveta Božja riječ. Ako ju dobro ne poznajemo, a iskazujemo se pred drugima da smo vjerni, a oni možda sad proučavaju kao nikad prije, bit ćemo u nevolji jer će nas oni preteći u nekim dijelovima Biblije koje smo ili zaboravili ili ih nikad nismo ni dobro pročitali. Ima li ovdje danas neko ko nije pročitao Bibliju, ne smijem pitati. Ali je činjenica da toga ima. Varalica, dakle, nema šanse da uspije kod onih koji čitaju svetu Božju riječ. A onda pitanje, zar ne bismo trebali ipak provjeravati i pitati neke znanstvenike i tako dalje, da li to trebamo učiniti, sestre i braća? Ne, jer Biblija jasno govori kad je neko varalica, a kad je neko istinit, pošten i vjeran. Isus kaže, parafraziram tekst iz Ivana 14. Vidite, nije potrebno da se trudite i provjeravate sve te ljude koji tvrde da su Krist, bez obzira koliko čuda čine, bez obzira koliko milijuna ljudi ih slijedi. Ja sam vam rekao kako ću se vratiti. Zato nije potrebno da obraćate pozornost ni na koga ko se pojavljuje i drugče govori. A Filip je pitao, a da li je, dakle, Ivan Krstitelj pitao,
Pitao je, je li to on ili drugo da čekamo? Filipu Isus rekao, ko vidje mene, vidio je oca. Dakle, jako važno je, jer ja i otac jedno smo. Ali Isus je rekao, ja sam put, istina i život. I jako je važno da život u nama živi, struji, a ne može strujati ako ne čitamo svetu Božju riječ. Da je gutamo, da živimo u njoj i s njom, da se srodimo sa Isusom, a to možemo jedino preko riječi Božje i duha proroštva. I onda daću vam jedan citat mali, a zadatak je da to nađete kod kuće. 412. strana, dakle, ove knjige Kosmički konflikt, a naziv članka je Porijeklo zla. To pročitajte, to je taj cijeli dio, a možda ćete nastaviti kao ja sinoć. Čitao sam to, ali zaboravio. Kaže ovako, ozbiljnom molitvom i povjerenjem u Boga postigao je Salomon mudrost koja je začudila i zadivila cijel svijet. Ali kad se odvojio od čega? Od izvora svoje sile i oslonio se na samog sebe, postao je plijen iskušenja. Sestre i braćo, ako mi slijedimo Krista, onda ćemo znati da kušač vrlo često radi uspješno preko onih na koje se najmanje sumnja da se nalaze pod njegovom vlašću. Oni koji su daroviti, odgojeni, poštuju se i cijene, kao da ove osobine mogu da zamijene strah Božji, a govorili smo u lekciji o strahu Božjem. To je strah da ne činimo nešto što će našeg spasitelja žalostiti, pa će njegove rane krvariti. Jel to znate da piše u pismu i u duhu proroštva? Svaki najmanji grijeh rane Isusove otvara. A da li mi o tome razmišljamo? Dakle, a na 412. strani kaže, dok ljudi ne poznaju njegove lukave napade, ovaj budni neprijatelj uvijek ih prati u stopu. Pazite gdje on ulazi. On ulazi u svaki dom, u svaku ulicu naših gradova, u svaku crkvu, u skupštine, sudove. On zbunjuje, obmanjuje i zavodi, upropašćuje svugdje duše i tijela ljudi željne da upijaju njegovu slavu i razara obitelji, sije mržnju, neslogu, svađe, bune, ubistva, a kršćanski svijet izgleda da na sve to gleda kao na nešto što je Bog odredio i mora tako biti. Strašno. I vladari se ravnaju po njegovim uputama. I da idemo prema našem cilju. Varalica, dakle, nema šanse kod onoga tko dobro poznaje svoju Bibliju, Božju svetu dragu riječ. Neki kažu, ali Sotona je vjerojatno pročitao sve te stihove i zna. Pa zna, piše li u Bibliji da drhće, znajući što dolazi. I anđeli njegovi, demoni, isto drhću. Jer strah je nešto neprirodno. I zato je nama potrebna ljubav Božja da istjera strah iz života ljudi. Ne vjerujem da bi bilo pogrešno da na taj način uvjeravamo sebe da nam ne prijeti nikakva opasnost. Nema toga što Sotona neće pokušati da bi prevario. Ako ima malo šanse, a naročito koje želi prevariti, nemojte taj izraz uzeti, nego mene i tebe. Budite lični, osobni. Cijela crkva je njegova meta. Ali mene posebno želi imati za sebe i tebe. On zna da većina ljudi nije dovoljno čitala Bibliju da bi znala i zapamtila kako će se Isus vratiti. A mi adventisti, evo, test smo imali, pa neki smo malo skeptični.
On zna da među onima koji čitaju i proučavaju Bibliju ima puno onih koji se pod njegovim nadahnućem jednostavno poigravaju sa biblijskim proročanstvima, pa kažu, pa neće to baš sada biti, pa ima još vremena, pa još se treba ovo ili ono desiti, a ne razmišljaju da toga dana može biti Isusov dolazak. Danas, sada, kad se vraćamo doma, mi moramo biti sigurni. A neki stvaraju svoje teorije, svoja proizvoljna mišljenja. Oni su zamislili kako bi željeli da izgledaju budući događaji, a ne znaju biblijske događaje. Pazite, a pričaju o tome. Zatim, pored toga što svi biblijski tekstovi opisuju drugi dolazak kao najspektakularniji događaj, od stvaranja do danas, neki smatraju da će biti tajna stvar za koju će znati samo mali broj ljudi, a to nije istina. Ugledat će ga svako oko. Papa je objavio, ja sam to čitao nedavno, žao mi je što nisam zapisao, a imam problem, ja kad nešto čitam u Večernjaku, ja želim to isprintati da imam dokaz, datum i tako dalje. Ali to je bilo nedavno, on je rekao 2030. godine sve će doći svome kraju. To je njegova izjava. Kad bismo dopustili da Biblija tumači samu sebe, koliko bi to bilo sigurno? Jedna stvar je sigurna, budućnost se neće ostvariti na tisuće različitih načina kako ljudi pretpostavljaju. Jer Božja riječ je istina. I ona kaže točno što će, kada i kako biti. I onda treća stvar. Sotona zna da će uz svoju nadprirodnu moć oponašanja biti tako spektakularan, tako uvjerljiv njegov povratak, tako slično kao Isus, da će biti nemoguće otkriti prijevaru, oslanjajući se samo na naša osjetila. Pazite sad. Oči, uši, tako, razum, volja, to su osjetila. Četvrto, pali anđeo je toliko očajan i toliko rješen da na ovaj ili onaj način zadobije ljude i žene za sebe, bez obzira bilo to za samo jedan sat, bilo u pitanju neka pogreška kako bi ostvario svoj plan, čak i ako zna da će svaki uspjeh vrlo kratko trajati. I sad, dakle, mi kad Bibliju čitamo, mi pokušavamo iz nje uzeti neke tekstove i tumačiti ih na proizvoljan naš ljudski način. Da li znate da je to grijeh? Ako niste do sad znali da je zemlja okrugla, a Biblija to nekoliko puta potvrđuje, a vi mislite da je ravna, kao što neki čak i teolozi adventistički počeli su da raspravljaju, razmišljaju i tako dalje, onda činite veliki grijeh. Sad bi nama odgovaralo da je zemlja ravna, pa da ga vide svi, jel tako? Ali da li je za Boga problem da okruglo pretvori tako da ljudi svi u istom trenutku vide njegov slavni dolazak? Jel to za Boga problem? Ne, to je samo problem za ljude. Samo jednom. U nečemu samo u Bibliji s čim se mi ne slažemo, to je pokloniti se Sotone. Tako je prevario Evu, tako vara sav vasioni svijet. Tragedija je u tome što će se, kad se Gospodin Isus bude pojavio na oblacima, gotovo svi već poklanjati, ne pokloniti, klanjati i klanjaju se sada. Kome? Prerušenom varalici. Vjerujući da je to Krist, a on će se prozvati kosmički Krist, jer on mora doći da ga vide iz kosmosa. Danas se stvaraju uvjeti za strašnu prijevaru koja će
buhvatiti cijeli svijet. Prijevaru koja je skrojena tako davno, davno, još na nebu, da se usporedi sa Bogom. Sotona planira neku vrstu kraja svijeta u kojoj će on igrati glavnu ulogu. I ne pomišljajte da će biti tako lako ignorirati tu veliku prijevaru. On će biti tako vješto spreman izvesti sve, da će se toj prijevari gotovo svi pokloniti. Sotona i njegovi anđeli, demoni, bave se ovim prerušavanjem već mnogo godina. I sad ono što je ključno važno za nas na kraju ove naše teme da zaključimo. Oni su oponašali anđele, oni su oponašali mrtve, oni oponašaju žive, oni oponašaju ljude iz svemira. Zašto ne bi probali i tu veliku prijevaru? Zašto ne bi oponašali Isusa i njegov drugi dolazak? Konačno, pa Sotona je uvijek želio Isusovo mjesto. I mi smo već svjedoci mnogih predstava, proba za Sotonino oponašanje drugog dolaska. Ljudi se zaključavaju, dakle, u svojim kućama. Ova epidemija koja je snašla čitav svijet je smišljeno njegovo djelo, znajte. Uskoro ću vam pročitati još neke detalje. Dakle, ljudi se penju na planinske vrhunce očekujući da ih pokupi neki svemirski brod. Ljudi prodaju svoje kuće, napuštaju svoje obitelji. Mnogi su već zaleđeni i čekaju šta? Kad kosmički kriz dođe da budu probuđeni. Jer Isus takve neće voditi. Jer oni su već tada priznali, dakle, a platili su debele pare da bi bili zaleđeni da jednog dana kad ova civilizacija propadne i prođe, jer Biblija tako kaže, oni budu odmrznuti, oživljeni itd. Dakle, Sotona dopušta svojim sljedbenicima da ga predstavljaju na tim velikim probama, ali budite sigurni da će kad bude spreman za veliku predstavu, sam uzeti tu ulogu. I samo će mali broj odoljeti toj kobnoj prijevari. Samo oni koji su naučili više vjerovati Bibliji nego svojim očima i ušima. U Novom Sadu, ne znam da li sam vam to ikad rekao, ulazi u naš stan jedan mladić i nosi ogromnu knjižurinu. Nisam znao zašto dolazi, a u to vrijeme smo pripremali za krštenje jedan bračni par ljekara i njihove dvije prekrasne kćerke. I taj mladić dolazi, jer i on je bio tada na evangelizacionim temama koje sam održavao u Novom Sadu, i moli me da mu posvetim par minuta. Ostavlja meni tu knjigu i kaže, ovo nemojte sad gledati kad ja odem, a do iduće subote da mi je vratite. Ali vi ste rođeni za ovo. Vi i nitko drugi. Znajte, to je budućnost našeg svijeta. Da li znate da sam ja njemu dao ne veliki sukob, nego čežnju vjekova? I rekao, a vi mladiću ponesite kući ovu knjigu i u iduću subotu mi je donesite kad ću ja vama vratiti ovu vašu knjigu. Kad je došao mladić, a on je egzoterista, dakle, on je iz novog doba, iz tog programa koji vlada svijetom. I ovi vladari koji vladaju svijetom, to su oni. To je njihov program. To je Sotonin program. I dakle, on dolazi i kaže, jeste li čitali moju knjigu? A ja mu kažem, kako sam je utvorio na sredini. A on je izgleda to namjestio, tu piše Isus, pa tu piše Ellen White, pa tu pišu mnogi proroci. I sad bi čovjek rekao, pa to je to, to je Biblija. Dalje nisam dirnuo, jer sam shvatio prevaru. I pitam njega, jeste vi čitali moju knjigu od Ellen White? Kaže, pastore, nisam mogao jednostavno ni slovo pročitati.
Zašto on nije mogao čitati Božju riječ? A ja zašto nisam mogao čitati Sotoninu riječ? Da li znate odgovor? Zato što je u nama Krist. Samo ono što je njegovo mi možemo gutati i u tome uživati. Oni ne mogu, jer ne vjeruju u njega. I evo vam, dolazak kosmičkog Krista uključuje intenzivno, dramatično, liturgijsko, to je vjersko, obnovljenje i proslavljanje. To je predstavljeno i planira se kao bogoslužje na širem svjetskom nivou uz učešće svih naroda i čovječanstvo. Misticizam, nadnaravno okultno, spiritističko upoznavanje sa prirodom, misterijom, kroz crkveno učenje i masovno vjerovanje svih vjera zajedno. Šta je to? Ekumenizam. I onda, poučavati o evoluciji, o zakonu i posljedicama napuštanja tog zakona. Kojeg zakona? Pa Božjeg zakona. A prihvatanje slobodarskog zakona. Čijeg? Kosmičkog Krista. I da vam ne čitam dalje, ali bilo bi vrijedno, ali to je iz mog seminara. Ako ikad budete poželjeli seminar o ovome, vrijedan ću biti i doći i s vama provesti 2 ili 3 večeri, nam samo trebaju po pola sata, 40 minuta, da to pročitamo, jer ja to ne propovjedam. Ja samo to čitam. A to su zapisnici o svemu tome što je vjekovima već planirano, a Gorbačov je centralna osoba u tom programu. A mi mislili da je on Rus, pa da ne vjeruje u Boga i tako dalje. Ma ne, on je katolik. Bio i ostao i danas je još uvijek u tom programu. I molim vas danas pročitajte kad dođete kući Veliki sukob. To pročitajte, molim vas. 476. i 7. stranica, nemojte više, samo te 2 stranice. A znam da ćete čitati cijelo poglavlje, nije dugačko. A ja sam ga progutao sinoć. Sve to što oni već vjekovima planiraju u svojim vjerskim zajednicama u čitavom svijetu, opisala je Ellen White u svojoj knjizi, Božjoj knjizi, Duhu proroštva. Da će biti. Kako je ona to mogla opisati ako nije nadahnuta? To mi vi recite. Prema tome, mi zaključujemo našu temu sa vrlo važnom jednom činjenicom. Ako Sotona dopušta, dakle, da ga ljudi slave i hvale i proslavljaju, šta mi trebamo činiti? Da li nama zabranjeno da slavimo našeg nebeskog Oca i na koji način? Čitaju ti svetu Božju riječ, moleći se stalno, neprekidno, naš život treba biti molitva i svjedočeći za Krista svojim životom. Čuveni Abraham Lincoln, predsjednik Amerike, 1861. godine je to bio postao. Doživio je intervju sa jednim novinarem i on mu je postavio pitanje. Jeste li, poštovani predsjedniče, sigurni da je Bog na našoj strani? Uz široki osmijeh, ovaj dragi čovjek, jer čitajte o njemu, vrlo je pozitivan bio, je rekao ovako. Ja se ne brinem za to, prijatelju moj, već se neprekidno trudim da ja ostanem na Božjoj strani. Na čijoj strani si ti? Na čijoj strani sam ja? Nek nam Bog pomogne da to bude Kristova strana. Amen. Mili i dobri naš nebeski Oče, hvala ti za subotu. Subotu koja će biti napadnuta kao nikad prije baš sada. Ali u mom životu i svakog koji je danas ovdje u domu tvom, a onda tek i kod drugih ljudi, ali oni nisu važni, ja sam važan i zato te molim, Gospode Isuse,
čuvaj me za dan kad ćeš doći po one koji su ti vjerni kao što pismo govori. Učini da to budemo svi mi, da ni jedan se ne izgubi, nego da ti ostanemo vjerni i da pozovemo druge ljude koji će sad u strahu biti sve više i više da dođu k tebi, jer mi nemamo nikakav strah. Nas nagoni ljubav tvoja. Budi nam milostiv, Gospode, da dok nas riječ tvoja hrabri i dok svijetli ovim svijetom tvoja riječ, a dok Sotona nudi svoje svjetlo, lažno svjetlo, mi, otvarajući tvoju riječ, znamo odgovoriti ljudima na sva ova pitanja i da ostanemo sigurni da smo na tvojoj strani, sada i jednom u vječnosti. Ovo te sve molimo, Oče, u ime Isusovo. Amen.